Gledamo se iz prvih lovova, prve crte obrane Gornjeg Vakufa i Rame. Dan je uobičajen, a to za ovo ratište uvijek znači i dosta pucnjave. Ali ovdje se brani Hrvatska, a ne u Mihenu i Štugar. Jer mi smo tu i kad je minus 20 i kad je plus 10. Od nas ne pomiče niko. Do zadnjega. Dok oslobodi ovo što je Herceg-Bosna, a ako treba i dalje, idemo dalje. Uz ovo i informacija da je od prvih ljudi Hrvatske i Srednje Bosne, gospode Darija Kodića i Ignata Koštromana, od predsjednika i glavnog tajnika HDZ-a, stiglo pismo predsjedniku Hrvatske Republike Herceg-Bosne Mati Bobanu, u kojem se daje puna podrška sporazumu Abdić-Boban, koji predstavlja istinsko htjenje muslimanskog i hrvatskog naroda da izgrade dobre odnose između dvije republike u Uniji Republika Bosne i Hercegovine. Nadamo se, zaključuju Kodić i Koštroman, da će uskoro muslimanski narod uvidjeti da diktatura Izetbegovića, Ganića, Delića i Drekovića vodi u propast i da će smoći snage da krene putem mira, sljedeći primjer sporazuma Abdića i Bobana. A s obzirom na ponovljene vijesti u muslimanskim medijima i u nekim stranim agencijama o navodnom masakru civila u selu Stupni Do u Varešu, zapovjedništvo operativne grupe drugog zbornog područja Središnje Bosne i predsjednik HVO-a Vareša, gospodin Anton Pejčinović, danas su priopćili da to uopće nije istina i da je u selo Stupni Do, citiram, dozvoljen ulazak ekipi vojnih promatrača Ujedinjenih naroda koje je predvodio pukovnik Martin.